Na trenutak ostavljamo temu Uljanika po strani. Okrećemo se jučerašnjem prosvjedu koji se dogodio ispred zgrade rektorata. Sve zbog prijedloga da se Milanu Bandiću da počasni doktorat. Moj gost u studiju je Ivan Koprić, profesor s Pravnog fakulteta u Zagrebu. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Prvo jedno kratko pitanje kao građaninu Hrvatske, a onda ćemo ići na ove teme. Ste impresionirani ovim rješavanjem, policijskim i DORH-ovim rješavanjem situacije? Pa ne, vidjeli smo već ovakvih načina rješavanja velikih problema. Bojim se da i ovaj puta idemo negdje prema sličnim, vjerojatno, ishodima. Ne znam, ne bih htio prejudicirati, to stvarno nije moje područje. Prema kakvom ishodu se ide kada je u pitanju doktorat Milanu Bandiću? Vidjeli smo Pravni fakultet, zapravo opet se moram ispraviti, nije Pravni fakultet, dio profesora, djelatnika Pravnog fakulteta poslao je otvoreno pismo. Poručujete da se Bandiću ne bi trebao dodijeliti počasni doktorat, ali to nije stav fakulteta. Ma ovako, to i je i nije stav fakulteta. Vidjet ćemo danas, mi imamo sjednicu fakultetskog vijeća u podne. Ono što smo razgovarali između sebe, naravno u komunikaciji, znamo već dosta dugo za tu ideju, barem ja osobno znam nekoliko mjeseci za tu ideju da se dodijeli počasni doktorat gospodinu Bandiću. Mi smo tu razgovarali o različitim implikacijama takve odluke. To je jedna u, sad bih već skoro rekao, nizu odluka o dodjeli počasnih doktorata koje možda nisu najbolje obrazložene ili možda nisu najbolje legle ni općoj javnosti, a nisu legle baš niti nama koji na sveučilištu radimo. Ono što je, međutim, uvijek problem da mi smo naravno organizacija kao i svaka druga, imamo dekana, imamo vijeće koje odlučuju, ne provodimo nikakva izjašnjavanja nastavnika tipa referenduma i nečeg toga sličnoga. Dobro, ipak ste odlučili izaći javnost sa pismom. Ali imamo svoj stav i imamo neku društvenu, ja bih rekao, odgovornost koja nas je na kraju navela na to da ipak izađemo sa jednim otvorenim pismom. Je li ovo svojevrsni pritisak na vijeće? Ne, to nije nikako pritisak na vijeće. Mi smo svi članovi vijeća na koncu konca. Kad bismo htjeli nekakvi pritisak, ne znam kako bismo to napravili sami na sebe. Ovo je zapravo bila jedna, ja bih rekao, priprema i vijeća i jedna podrška našemu dekanu za njegovo glasanje, odnosno našim članovima u Senatu za njihovo glasanje. Kad bude došla ova odluka na dnevni red, za sad je bilo pokretanje postupka. Koliko je meni poznato, naši predstavnici su tu bili suzdržani. Vidjet ćemo šta ćemo danas o tome raspraviti. Svakako smo htjeli pokazati da nismo ljudi bez stava, ljudi koji šute, koji se ne brinu za akademsku čestitost, za društvenu odgovornost sveučilišta i fakulteta. Zašto vas pitam, jesu li svi članovi vijeća ujedno i potpisnici tog pisma? Najveći dio, dakle, zato sam vas pitao, je li to pritisak na vijeće? Najveći dio. Mi smo ponudili ovo pismo na potpis prvenstveno našim nastavnicima, dakle profesorima, docentima, postdoktorandima i asistentima. Nismo nudili studentima, nismo ga otvorili za neke druge kategorije. Dakle, to je nekakva vrsta ipak interne stvari Pravnog fakulteta koja ima te svoje važne eksterne, ja bih rekao, učinke. Morate znati da asistenti recimo nemaju veliki broj predstavnika u fakultetskom vijeću, ali njih je i generalno relativno malo u toj populaciji članova vijeća. Tako da imamo nekih poprilici 40% članova vijeća je potpisalo ovo pismo. Neki jasno neće ga potpisati po prirodi svoje funkcije. Dekani i članovi uprave čekaju da se stvar danas odvije na vijeću, pa će oni vjerojatno prema tome ravnati svoje ponašanje. Ajmo sad točno precizirati što potpisnicima najviše smeta. Ili smeta li im eventualna dodjela počasnog doktorata Bandiću zato što je on trenutno djelatna politička, zato što je još uvijek na funkciji, zbog toga što su nad njim brojne afere još uvijek nadvijene, zbog činjenice da je financijski, a ni na koji drugi način, pomogao sveučilištu, odnosno sastavnici?
Zapravo, u neku ruku sve to skupa. Mi nismo ulazili, uopće nije naša stvar da ulazimo sada u obrazloženje tog prijedloga koji je bio na sveučilištu, nego samo da malo komentiramo implikacije cijele te situacije. Dakle, iz onoga svega što smo saznali je da je motivacija pokretača ovoga postupka dekana Muzičke akademije praktički neka vrsta kompenzacije za ono što je grad Zagreb platio iz svojeg gradskog proračuna, za sve što je grad Zagreb kao jedinica lokalne samouprave omogućio prilikom izgradnje Muzičke akademije, možda sa još nekakvim dodatnim dogovorom, ja ne znam sad detalje koji stoji iza pozadine, i to je svakako jedna odiozna motivacija, dakle motivacija koja se ne poklapa na koncu konca sa onim što piše u aktima sveučilišta za što se dodjeljuje počasni doktorat. On se dodjeljuje za posebne zasluge u razvoju znanosti, hrvatske kulture itd. A mi mislimo da bi te zasluge trebale prvenstveno biti osobne zasluge nekoga, a ne političke zasluge koje je netko na svojoj funkciji, a ne niti svojim posebnim zalaganjem, niti svojim posebnim novcem omogućio. To su ipak novci građana grada Zagreba i kao god neki su mi kolege prigovorili da je to malo populizma. Ne, to nije populizam, to je samo realizam. Doista su građani grada Zagreba napunili gradski proračun. Iz tog proračuna se alimentiralo nešto za izgradnju Muzičke akademije. To svakako nisu bili svi troškovi. Prema tome, zašto onda dodjeljujemo doktorat samo jednome od onih koji su bili uključeni i trebali uopće u takvim slučajevima dodjeljivati doktorat? Ja mislim osobno da ne, i u tom smislu smo onda pripremili ovo pismo. Neka se dodijeli kakva god počast, plaketa, što li gradu Zagrebu, pa ali možda čak doktorat i Milanu Bandiću kao gradonačelniku koji je bio u tom trenutku na poziciji, ali ne počasni doktorat, to je nešto ipak drugo. Kako objašnjavate činjenicu da se akademska zajednica do ove mjere digla, pobunila, šalju se pisma, potpisuju se, apelira se na senatore, a u slučaju doktorata, recimo Draganu Čoviću, koji je, pa možemo reći, podjednako problematičan ili se s time ne slažete, nije bilo takve reakcije? Ma teško mi je sad objasniti. Bilo je, recimo, u našim razgovorima jedan kolega mi prigovara, pa šta niste i prošli put onda izašli s nekim pismom? To je stjecaj okolnosti zašto nismo tada ili zašto nismo u nekim drugim prilikama. Ali da vam ovako kažem, ja imam već neke godine, pa se sjećam da je netom prije nego što sam ja upisao pravni studij ovdje u Zagrebu dodijeljen počasni doktorat jednom tada vrlo važnom, moćnom političaru, Jakovu Blaževiću. I ja osobno smatram da je sad već krajnje vrijeme da se s takvom praksom prestane, da se političarima ne dodjeljuju doktorati, pogotovo ne domaćim političarima u trenutku kad su oni uključeni u političke borbe. Dakle, oni nikakvi sad predah, to nisu mandati koji su na početku, nego smo mi sada pred europskim izborima, pa onda parlamentarnim izborima, predsjedničkim izborima i dakle, da se vas pita, ne bi doktorat dobio ni Tito, ni Blažević, ni Bandić, pa, ni ja, Čović? Ma mislim, sad bi trebalo vidjeti da li itko od njih imao nekakve zasluge, baš posebne. Ne znam, od ovih koji ste nabrojili, teško mi je reći koje su njihove zasluge za znanost i kulturu Hrvatske. Osim ako ne računamo da su bili u poziciji odlučivati o sredstvima građana, pa ih usmjeravati tu ili tamo. Ali nije li dužnost političara, pogotovo nije li dužnost gradonačelnika grada Zagreba, brinuti se o sveučilištu koje nosi naziv Sveučilište u Zagrebu? Ja kad god idem negdje u svijetu i svi mi, dakle ima nas popriličan broj, čak tisuća koji smo zaposleni na sveučilištu u Zagrebu, idemo po konferencijama, u kontaktu smo s kolegama iz inozemstva i uvijek se potpisujemo kao profesori sveučilišta u Zagrebu, ne sveučilišta u Splitu, ne. Prema tome, dužnost je grada Zagreba brinuti se jednim dijelom, naravno, i o svojem sveučilištu. Još bih volio samo jedan komentar na temu koja se tiče ovaj put sukoba interesa. Povjerenstvo je već treći put, ako se ne varam, pokrenulo postupak protiv Zdravka Marića, ministra financija. Pokrenulo je protiv Gabrijele Žalac. Vidjeli smo koja količina afera je izronila upravo uz Gabrijelu Žalac na ovoj lokalnoj razini. Nešto neobično. Kako to da svi ti sukobi interesa
sve te sjene koje su nad pojedinim političarima ne rade gotovo nikakvu štetu njima? To je dobro pitanje, ali mislim, takvo je stanje hrvatske demokracije, budimo realni. Po svim pokazateljima mi ne spadamo u uzorne demokracije, nego smo na tim nekim ljestvicama u onom jednom donjem, odnosno srednjem, da ne budem prekritičan, u jednoj srednjoj kategoriji. Još uvijek zapravo ta društvena odgovornost ne funkcionira, dakle odgovornost prema građanima. Političari misle da moraju odgovarati samo prema predsjedniku vlade ili prema nekome koji im je već šef ako su na lokalnoj razini. Međutim, ono što nisu naučili da su građani ti prema kojima bi trebali odgovarati, da njima trebaju podnijeti račune. I tu sad ima malo, znate, i tog taloženja, te političke kulture koja se stvara iz dana u dan. Svaka ovakva prilika kad smo mi kao građani pristali na neki način, prešutjeli sve ove afere, počeli smo od njih praviti šale umjesto da inzistiramo da se realizira ta politička odgovornost. Tu smo dakle odstupili i to otvara put političarima da kažu dobro, zašto bi ja bio baš prvi. Ako se sjećate, bila je gospođa Stavljenić Rukavina koja je podnijela ostavku u nekom trenutku tamo, ne sjećam se da li je bila 2001. 2. 3. godina u Račanovoj vladi i ostala je zapravo usamljena. To je bila dobra prilika da se stvar na neki način pokrene u smislu institucionalizacije, da se nastavi. Međutim, došli su razni drugi akteri koji su ponovno vratili situaciju prema nekoj vrsti autoritarne ili poluautoritarne vladavine i tu smo zapravo gdje smo. To je, ja bih rekao, tragično. Naspram onih očekivanja koje smo mi imali, ja sam bio mlad čovjek, student ili završeni student, pred početak tranzicije, imali smo sasvim drugačije očekivanje i da nas je tada netko pitao gdje ćemo biti 2020. godine u pogledu demokratskih standarda, nikad niko od nas ne bi mogao pogoditi da ćemo biti tu gdje smo sada. Vidjet ćemo gdje ćete biti nakon da se vratimo na prvu temu današnjeg vijeća. Žurite ako se ne varam, pa vas prepuštam toj obavezi. Hvala vam lijepa na gostovanju. Hvala vam.